Braća Trećoreci su me zamolili da kraći, ne znam kako će to trajati, pola sata, ako je to kraće, ne znam, to još uvijek vama moguće pratiti toliko, da bude posvećen svećeniku. To znači, nećemo govoriti prvenstveno o fra Josipu Marceliću kao svećeniku, niti ćemo govoriti o fra Josipu Marceliću, što je meni puno lakše. Ja mislim da je većina vas puno duže i češće slušala fra Josipa nego li ja. Mi smo se poznavali, bio je, kad smo mi došli na fakultet ovdje, bio je svoju zadnju godinu na fakultetu, našu prvu godinu, tako da smo bili kolege jednu godinu dana. Ja nešto malo znam o fra Josipu, ali ne dovoljno da bi smio govoriti o njemu. Ima ljudi koji puno više znaju i koji su puno dublje surađivali s njim ili čitali to što je on radio, pa je onda meni to s te strane lakši zadatak, ali je, brate moj, zadatak težak. Nema teže teme danas u svijetu od teme svećenika. I dva su načina na koji se može loše govoriti o svećeniku. Prvi je način da govorimo samo dobro o svećeniku. Onda će svi reći, to je neistina, to što mi čujemo i znamo, to nije to. A drugi je način da se govori samo jedino loše o svećeniku. To su dva načina koja nisu točna i nisu realna i treba ih izbjeći. Pa je onda moj zadatak da pokušam vidjeti jedno i drugo. Možda je najbolja stvar koja mi olakšava stvar je to da za fra Josipa možemo reći da je bio dobar svećenik. Pa možemo početi odatle, ima dobrih svećenika. Ima barem jedan. Ako smo mi loši, ima barem jedan. To je vrlo važno i mislim da je to jedna od važnih stvari za njegovu zajednicu, da mogu znati u našoj zajednici je bio jedan dobar svećenik. Ja bih onda volio da vidimo koja su to obilježja svećenika. Ona su nama navedena, ja sam već u propovijedi rekao što je Isus radio i što je ostao zadatak crkve i što je prinešeno svećenicima kao njihov zadatak. Ja ću to ponoviti, to imate na početku Markova evanđelja, prvi Isusov dan u Kafarnaumu. Kad Isus dođe u Kafarnaum, onda odlazi u sinagogu, tamo propovijeda, navješta, to je prva i najvažnija stvar koju Isus radio, koja je ostala crkvi i koju svećenici trebaju raditi. Druga je bila da je istjerao nečistog duha, znači oslobodio je zarobljenog čovjeka, pa je onda došao na red, došlo su iscjeljenja i izlječenja. I onda rano ujutro sljedećeg dana išao skriveno moliti. Dakle, četiri stvari. Navještati, propovijedati, oslobađati, ozdravljati i moliti. To je sve što se tiče svećeničkog života. Poučavanje, navješćivanje. Vi kad pogledate čak i onako izdaleka život fra Josipa Marcelića, vidite koliko je vremena posvetio poučavanju. Dakle, bio je profesor na teologiji u Splitu, a kasnije i jednu godinu na Katoličkom bogoslovnom fakultetu, ali osim toga, on je pisao, pokrenuo jedan niz. Njegova, kako da kažem, strast iznutra je da ljudima pomogne da razumiju bolje, dublje i više ono što Isus govorio. I iz toga se može čitati veliki dio toga što je on radio. Sam je propovijedao. Vi znate da je on organizirao velike seminare na kojima se događao navještaj Božje riječi, a osim toga i ovi drugi elementi koji su dani crkvi da ih širi. I to je činio u vrijeme Jugoslavije i to je činio u vrijeme komunizma i to je organizirao na vrlo dobar način. Ti veliki seminare koji su bili u jednom trenutku se pojavili kao val, pa su kasnije nestali. Fra Josip je iza toga stajao. Iza toga je stajala duboka njegova čežnja da odgovori pozivu Božjemu, da ljudi bolje razumiju evanđelje, da do njih dođe radosna vijest, da ih Bog voli, da im je Bog blizu, da nisu odbačene, da mogu promijeniti svoj život, da im može u život ući radost.
tisuće stvari. To je radio sustavno na različite načine. Što se dogodi kad svećenik to ne radi? Dogodi se velika pomutnja. Dakle, svećenik je po svom zvanju pozvan govoriti ono što je u radosnoj vijesti na način da ljudi to razumiju, da dođe do njih, da im pomogne osvijetliti svijest. Ali ako svećenik govori dvosmisleno, nejasno, onda imate veliku pomutnju. Onda tamo gdje se treba pojaviti jasnoća, ostane nejasno. Onda tamo gdje treba govoriti, šuti se. Dakle, mi živimo u svijetu u kojem svećenik u ovom pozivu da navješta može griješiti na više načina. Može ne propovijedati, može biti nejasan, može biti dvosmislen i može šutjeti kad treba govoriti. To je za sve ljude koji su mu povjereni grozno. Ništa čovjeku nije tako važno kao da u trenutku dvojbe, nejasnoće, sumnje dobije jasnu riječ. I ništa mu nije tako teško kad u tim istim trenucima dobije nejasnu riječ. I pokušajte se vratiti pa ćete vidjeti u Markovu evanđelju u tom prvom danu kad Isus oslobađa onoga čovjeka u sinagogi, imate govor zlih duhova. Sve što god kažu zvuči kao istinito, a sve je obavijeno lažima, nejasno. I to je jedno od važnijih obilježja za crkvu. Kad god u crkvi nema jasne riječi, onda su ljudi izgubljeni, onda više ne znaju kamo se okrenuti i rezultat je da se okreću nekom drugom koji im govori, čini se jasno, koji će im kazati ono što njima u tom trenutku čini se da pojašnjava njihovu situaciju. Poučavanje je izrazito važni zadatak crkve. Čemu crkva poučava? Kad bismo mi rekli da crkva poučava kako se kreću nebeska tijela, kakav je sastav zemlje, kako se razmnožavaju životinje ili bilo koje drugo pitanje kojim se mi bavimo na nekom od fakulteta na sveučilištu u Splitu, rekli bismo krivo. Ni na jednom fakultetu, ne samo u Splitu, nego uopće u svijetu, nemate ono što crkva treba poučavati. To je kako živjeti. Zašto živjeti? Kamo usmjeriti svoje snage? U što se isplati? Koje mi je darove Bog dao? Što očekuje od mene? Koja je svrha onoga što mi je dano sa svojim vlastitim životom? To je sve ono što stoji u evanđelju. To je ono što mi nazivamo radosna vijest. To je ono radosna vijest u tome da svakome od nas treba doći do ušiju pa onda do srca. Ti nisi suvišan. Ti nisi stvoren ni zašto. Ti nisi slučajni proizvod. Bog te htio i postoji vrlo važni razlog zašto te htio. I to ti možeš otkriti. Dakle, za nas je izrazito važno da razumijemo da ono što crkva poučava ili što je dano crkvi, da se tiče našega života. Crkva nije tu zbog sebe. Da ona nešto napravi, da o njoj glas bude ovak. Ona je tu zbog ljudi koji su izgubljeni, koji ne znaju kamo se okrenuti, koji ne znaju kako živjeti, koji ne znaju razlikovati važno od nevažnoga, koji su zbog toga bolesni, koji su zbog toga žive neuravnoteženo, koji ne znaju snagu vlastite riječi pa jedno drugo ranjavaju, koji govore stvari koje uništavaju odnose s ljudima za koje su jednom rekli to si mene najvažniji u životu. Kako naučiti komunicirati na dobar način? Večeras smo čuli kako Biblija uči. Vi ste tamo smo susreli da žene slave i Saula i Davida. U jednom trenutku između Saula i Davida se pojavila Saulova zavist koja može sve uništiti. Koji je domet mojih riječi? Kako ću ja to naučiti? Pa mogu naučiti tako da otvorim ušo kako Bog govori.
kako njegove riječi izlaze, što njegove riječi čine, da postanem svjestan što moje riječi čine. Tom je namijenjeno poučavanje. Tom su namijenjene propovjedi. Evanđelje se pročita vrlo brzo, u jednu večer možete pročitati jedno evanđelje. Ali mi svaki put kad dođemo na misu, potrebno je i crkva hoće da nam ta jedna riječ dođe do srca, da je razumijem, da mi oblikuje život. Ne sudite da ne budete suđeni. Pa mi je potrebno posvetiti cijeli jedan sat molitve ili 30 minuta meditacije ili 10 minuta propovjede da ta riječ uđe u moje srce, pa da sutra kad iziđem van i moj pogled ne osudi prvoga na koga naiđem. Ili kolego koji je susretan i kaže, gle kakav je, vidiš kakav je. Da mi to ostane unutra, da mi to upravlja mojim životom, tom služi poučavanje. Drugo što je crkvi dano, a to je molitva za neslobodne ljude. Puno je ljudi koji nisu slobodni. Mi smo večeras susreli jednog Saula, vrlo pametnog čovjeka koji u jednom trenutku izgubio svoju slobodu jer njim zavladala zavist. Ali najveći dio nas, ako ne sad, barem nekada u životu smo bili pod silom koja je jača od nas. Bili smo robovi. Nismo mogli govoriti riječi koje smo htjeli, nego smo izbacivali riječi koje su uništavale. Nismo mogli misliti svojom glavom, nego su nam misli vrludale ili su nam išle kamo su drugi htjeli. Nismo upravljali svojom voljom jer smo mislili bit će najbolje da ja učinim to što drugi očekuju od mene. Nismo upravljali svojim srcem jer me obuzela neka emocija i ja sam postupao prema njoj. Nismo bili slobodni. Možda ni sad nismo. Puno je neslobodnih ljudi, ali mi živimo u svijetu koji zatvara oči za neslobodu. Jer nesloboda je profitabilna. Jer neslobode se može živjeti. Jer od neslobode možete zaraditi. Zarobite ljude na internetu, u pornografiji, u drogi, u što god hoćete i možete imati profit. Robstvo je uvijek davalo profit onome ko upravlja robovima. Isus je došao da budemo slobodni. I uloga svećenika je da otvara oči za robovanje, za robstvo. To znači da otvara oči gdje smo mi zarobljeni kad to ne vidimo. Ja sam susreo puno ljudi u životu koji nisu znali da su zarobljeni dok im to neko nije otvorio oči. Dok se nisu susreli sa slobodom kako ju Krist navješta, kako crkva ima zadatak navještati. Puno je zarobljenih ljudi. Mi susrećemo u Novom Zavjetu zarobljene koji su zarobljeni nečistim duhovima. Možete misliti što god hoćete o nečistim duhovima, ali robstva su realna. Hoćete vi robovanje o šopingu, robovanje o kolačima, robovanje o pornografiji, robovanje o tuđim mišljenjima, što god hoćete. Hoćete ih vi nazvati nečistim duhom ili nekom sklonošću, to je posve svejedno. Moj duh više nije čist kad sam ja zavezan i zarobljen. Netko drugi upravlja sa mnom. I to je jedna od najtežih stvari koja se dogodi čovjeku u njegovom životu. I ono što mi znamo iz Novog Zavjeta je da zarobljeni ljudi nisu prvenstveno zainteresirani za svoju slobodu. Kaže Simone Weil na jednom mjestu, tko god je rob, on se u jednom trenutku pomiri sa svojim robstvom i živi s njime. I lakše mu je biti rob nego li se osloboditi. Jer je puno lakše nastaviti pušiti, mažda mi to uništava zdravlje, nego li se ostaviti, jer to traži silnu energiju. Stoga je ljudima jako važno da dođe do njih vijest, radosna vijest, da ima izlaza iz robstva, da otkriju kako izgleda sloboda, da požele slobodu. Stoga nam je jako važno vidjeti koliko je Krist slobodan, čak i kad je razapet na križu, koliko iz njega izlazi slobode. Uzmite, na Golgoti u trenutku kad on izgovara riječi, oprosti im, ne znaju što čine, on ima više slobode nego svi oko njega koji su ga pribili na križ. Sloboda se sastoji u duhu koji može voljeti. Kad god ja ne mogu voljeti, kad ne mogu izgovarati riječi koje vraćaju život, ja nisam slobodan. Možemo testirati sebe. Imate ljudi koji nisu u stanju izreći dobre riječi najbližima.
To znači, ja sam iznutra zavezan. Nikada ni u jednom trenutku u Isusovom životu, koliko god bio izložen protivštinama i neprijateljstvima, nikad mu nije pala na pamet misao, pa dobro, idem ja malo manje činiti dobra, pa idem ja malo manje govoriti, pa će me manje napadati. Nikad mu to nije palo na pamet. A prva stvar koju mi napravimo kad nas neko stisne, e pa neću ni ja tebi. Razumijete što je sloboda? Ona se uči iz susreta sa zarobljenim ljudima. I ono što mi učimo iz Isusova stava, da imao silnu sućut prema ljudima koji su robovi. To znači da je on slutio, iza tvoga robstva leži kraljevstvo slobode koje ti ne vidiš. I on ga nekad htio više od njih koji su bili zarobljeni. I ta vijest da te Bog hoće slobodnim je iznimno važna. Iako ima i jedna institucija koja hoće ljudsku slobodu, to je crkva. I kad god to ne radi, ona je zakazala u svome poslanju. I kad god svećenici zarobljuju druge, zakazali su u svom poslanju. I kad god se dogodi da netko u ovim haljinama zarobi malo dijete, pa ga podredi svojim strastima, zarobi bilo što ili se dopusti da ga zarobi novac, ugled, što god, on je izdao poslanje koje mu je dano, da se bori za slobodu. A mi kad pogledamo što je fra Josip radio, mi znamo da ima puno više radosti kad nekom pomogneš da bude slobodan, nego li kad zarobiš druge ljude. To je varka u kojem svijet živi, ta varka je obmana, velika, ali uvijek je u svijetu Bog htio da ima ljudi koji slute slobodu tamo gdje je ljudi ne vide. Zato je zadatak svećenika da vide jasno ropstva i da to kažu. Mi uvijek griješimo ako ne govorimo o robovanjima u kojima živimo. Mi uvijek griješimo ako pustimo drugoga da bude zarobljen. Mi uvijek griješimo ako sami upadnemo u ropstvo. To je karikatura od svećenika koji je poslan navještati slobodu drugima, a postane zarobljen. Vi to možete sami vidjeti, ali kad god susretnete nekoga tko je poslan navještati radosnu vijest slobode, a zarobljen u umu, u srcu, u tijelu, u odnosima, imate kontradikciju, suprotnost u samom čovjeku, on ne može biti zadovoljan, ne može biti sretan, jer u sebi nosi radosnu vijest koja ne može izići iz njega. On je kao sputan. Ta sputanost se vidi u riječima, u gestima. Do ljudi treba doći to da ih Bog hoće slobodne. U svemu što jesu, u umu da mogu misliti slobodno, u emocijama da mogu osjećati slobodno, u odnosima da mogu prekinuti odnose koji ih zarobljuju i da mogu prerasti odnose u koji ih isputaju. To je jako važno. Da ne upadnemo u napast u koju mi svećenici ponekad upadnemo, pa dobro, trpi i šuti. Isus nije došao zato da kaže upadni u ropstvo, trpi i šuti. Nikada. Ropstvo nije način kako Bog hoće da živimo. On hoće da iz toga iziđemo, da popucaju okovi ropstva. Jedna od važnih momenata koja se tiče svećeničkog života kad je riječ o slobodi je ispovijed. I to je vjerojatno jedno od najdubljih iskustava koje mi svećenici imamo i jedno od najtežih stvari koje mi radimo. Ništa nije tako teško kao za Božića, za Velike Gospe, za Uskrsa, sjediti satima u ispovjednici i slušati budalaštine koje ljudi govore. To je enormno teško. To je satarevast. Ono, satarevast jer imate najčešće ispovjede koje ništa ne znače, u kojem nema ništa i tako to mučite se s tim. Ali nema nijednog tako dubokog ljudskog iskustva kao kad se nađete pred nekim tko je vidio istinu o sebi. I najradije bi propao u zemlju i muči se da izrekne tu riječ krivnje i da zatraži oproštenje. To nama svećenicima otvara svjetove koje vi drugi nikad ne možete vidjeti. I to nam daje iskustvo, ima smisla sjediti i slušati čovjeka koji mora imati jedno mjesto na kugli zemaljskoj gdje će biti iskren, izreći svoje crnilo, svoj jad
i biti zaštićen i doživjeti oslobođenje. To je najdublje ljudsko iskustvo. To je dublje od ozdravljenja. Jer zarobljenost duše, krivnja koja leži na duši je puno teža od bilo koje bolesti koja nas može uhvatiti. Zato su iskustva ispovijedi za svećenike najdublja iskustva. Mi znamo da ima jako puno površnih ispovijedi i da na nas pada da to izdržimo, da, kako da kažem, odradimo ono što je mučno. Ali crkva uvijek griješi i svećenici uvijek griješe ako kažu ne trebate ispovijed. Pusti to. Pa Bog samo oprašta. Pa to ti možeš sam za svojim Bogom. To je poraz. Zato što ljudi više nemaju mjesta gdje mogu u trenu doživjeti da im netko nevidljivi skine teret s duše. Imate dijelova u katoličkoj crkvi u kojima ne postoji ispovijed. Jer su svećenici rekli, pa šta će nam to? Pa to nije potrebno. Ako imaš probleme, idi psihijatru ili psihologu. Nijedan psiholog, nijedan psihijatar ne može skinuti realnu krivnju koju sam ja nametnuo na sebe. To svećenik čini ne svojom vlasti, ne svojom moći, nego formulom, odriješenjem koja mu je dana i svojim očima gleda što se događa s čovjekom kad mu se skine krivnja. Od svećenika se traži da i onda, kad je sam grešan i u području u kojem je sam grešan, bude vjeran Božjoj zapovjedi, ne svojom iskustvu i svojim emocijama. Jer svećenik nije tu da propagira, propovjeda kako se on osjeća, što on misli, što bi on napravio, nego što kaže Božja riječ. Zato je ispovjed mjesto gdje svećenik mora rastegnuti uši, jedno prema nebu, drugo prema penitentu, prema onome koji se ispovjeda. Slušati dobro što Božja riječ kaže za onoga koji sad izvaljuje preko usta, prevaljuje svoje najveće zlo. I onda to povezati, da to zlo nestane, da bude sprženo u Božjem milosrđu. Ono što je Isus radio, a što nismo izravno rekli, a spada i u navještanje, i u oslobađanje, i u iscjeljenje, je to da je on hodao. Propješačio je više puta svoju zemlju. Mi danas govorimo o hodočašćima. Fra Josip je i tu bio vjeran, šao je na hodočašća. Hodočašća su jedno izdvojeno vrijeme u kojima mi nekada, ako je pravo hodočašće nogama, svojim nogama molimo i idemo s određenim ciljem na određeno mjesto i dopuštamo da nas Bog kroz vrijeme, kroz naše tijelo koje se znoji i koje se muči, da nas preoblikuje, da nas preobražava. I zato, samo kratko spomenimo, u katoličkoj crkvi imate tri najvažnija mjesta za hodočašća. To možete ići avionima, možete autima, možete biciklima, najbolje pješke. Prvo i najvažnije je Jeruzalem, iz Splita u Jeruzalem. Većina vas to više neće napraviti, neki možda od nekim drugim sredstvima. Drugo je Rim, Split, Rim. I treće je Santiago de Compostela. To su ta tri izdvojena mjesta gdje mi u katoličkoj crkvi znamo ima ljudi kojima je takav način hodanja kroz prostor važan da mogu imati unutarnju slobodu, da mogu doći do jasnoće o vlastitom životu. Iscjeljenja koja Isus činio su jako važna. Vi kad pogledate što je Fra Josip sve radio, vidjet ćete da je bio izrazito angažiran oko velikih karizmatskih seminara, a nekad su i oni nazivani seminari iscjeljenja. Dakle, seminari u kojima su ljudi otkrivali različite nadarenosti, karizme, u kojima su mogli iskusiti kako Bog oslobađa. Bilo je nekoliko vrlo onako, kako da kažem, poznatih primjera ozdravljenja u Splitu vezane uz te seminare, ali to nije prestalo. Imate i danas po YouTube-u naćete svjedočanstva ljudi koji kažu da ih je Bog ozdravio na ovaj ili onaj način.
Ali ono što je fra Josip radio, to je da je ne samo organizirao seminare, nego je se trudio da u hrvatski mentalitet dođu tekstovi koji su važni za razumijevanje što su to karizme, što je to iscijeljenje, što je karizmatski pokret, kako se dogodilo. I on je igrao jako važnu ulogu sa svim svojim prijevodima i onim što je dolazilo u hrvatski, kako da kažem, taj prostor duhovne literature. Uz to su bile povezane i molitvene zajednice. Jedno vrijeme su bujale, pa su neke nestale, neke i danas postoje. Fra Josipu je bilo jako stalo da ljudi iskustveno dožive što znači moliti u malim zajednicama. Što to znači doći u kontakt s Bogom, sa nekim tko ti je blizu, sa malom grupom. Jer se tu događaju najvažnije, najkrupnije stvari. Puno više nego li u jednom velikom skupu kao što je sad ovdje, jer je ta molitva, koliko god bila važna, manje je osobna. Nemam kad ja izreći svoju osobnu molitvu. A ljudima je jako važno da prijeđu prag srama i stida, pa da sami izreknu svoju molitvu svojim riječima pred malo ljudi. To oslobađa ljude iznutra da budu, kako da kažem, slobodniji u odnosu jedni prema drugima i u odnosu prema Bogu. I to je fra Josipu bilo jako važno. I naravno, jedna od važnih stvari koja je vezana uz njegov život, i to je ono što Isus radio također, to je da ljude treba nahraniti. Mi kad govorimo o hrani u katoličkoj crkvi, redovito mislimo na Euharistiju, jer Euharistija je hrana od koje se mi svakodnevno hranimo i to je jedna od stvari koju svećenici najčešće služe. Dakle, mi smo poslužitelji sakramenata, ali najvažnije u srcu svega što rade svećenici je Euharistija. A svećenici griješe teško ako Euharistiju pretvore u neki događaj, u neku plesnu dvoranu, u nešto što sa susretom, sa živim Bogom nema nikakve veze, ako Euharistiju pretvore u vrijeme i mjesto gdje su oni u prvom planu, gdje se vidi što su oni, kako oni govore, gdje propagiraju sami sebe, gdje govore o sebi. Euharistija je vrijeme i mjesto posvećeno najdubljoj Božjoj prisutnosti u našim životima. I svećenik tu gotovo ima obvezu nestati pred silinom Boga koji se daje u kruhu koji se lomi. Nestati sa svim onim što je, sa svim svojim mukama, poteškoćama, sa svim onim što tvori njegov karakter, nestati da pustiti da Bog bude najvažniji. Ono, otprilike da se on gotovo ni ne vidi, da ljudi mogu doći u kontakt s Bogom. Svećenik uvijek griješi ako sebe stavi između čovjeka i Boga, ako on bude važniji, ako on određuje i ako on ima zadnju i prvu riječ. On uvijek griješi ako ne pusti Boga ispred sebe. Ona rečenica koju Isus rekao oštro Petru, odlazi od mene Satano, zapravo u grčkom zapravo znači stani iza mene. Ne možeš biti ispred mene, stani iza mene. To je ista slika koju ćete naći nakon uskrsnuća kad se Isus pojavi u onoj zatvorenoj dvorani drugi put, druge nedjelje kad je bio Toma, pa ćete znati da je Toma prve nedjelje došao i bio u središtu. Ako ja ne taknem, ako ja ne dodirnem, ja neću. Dakle, on je bio u središtu. I onda kad dolazi Isus druge nedjelje, što on kaže? Povlači se nazad, odlazi u pozadinu, ide na rub i kaže Bog moj, sve moje. To je slika svećenika koji u Euharistiji stavlja Boga u prvi plan. Nijedan svećenik ne živi u nekom idealnom vremenu. Mi svi živimo u vremenu koje nam je dano. Fra Josip je velikim dijelom svoje svećeništvo živio u komunističkom vremenu, ali nije se potrošio u borbi protiv lažnih ideja, lažnih ideala, nego je se potrošio u borbi za Kristovu riječ, za radosnu vijest, za slobodu ljudi. Njegovo vrijeme je bilo obilježeno i sekularizacijom, to je se nastavilo u naše vrijeme, individualizmom, relativizmom, ali koliko god on razumijevao svijet, i on je bio vrlo pronicljiv, znao je, njegov zadatak nije borba sa svijetom, nego borba da svijet bude bolji. Borba da ljudi iz susreta s Kristom promijene svoj život i svijet učine boljim mjestom.
Stoga, kad slušamo večerašnje evanđelje i kad gledamo u život fra Josipa Marcelića, mi znamo prva stvar je imati sućutne oči i sućutno srce za goleme, velike potrebe ljudi. To je jedna od najvažnijih stvari koju svećenik treba naučiti. On treba naučiti vidjeti svijet realno, ne u iluzijama kako se dogodilo Saulu, vidjeti što se događa realno, vidjeti koje su muke tih ljudi i osluškujući Božju riječ tražiti dobre odgovore. Mi znamo, to je fra Josip uspjevao, da to je bio dobar svećenik i zato možemo reći koliko god mi muka imamo sa cijelom ovim strojem koji govori negativno o crkvi i o svećenicima, sa u jednom velikom dijelu na istinit način, to nisu sve izmišljene i lažne priče, one su vrlo bolne, ali one ne stoje u prvom mjestu. One su bolni dio crkve, ali u središtu stoji Krist koji je samog sebe dao, koji ne prestaje pozivati druge da s njime zajedno čine iste stvari koje je on činio, da propovijedaju radosnu vijest, da donose iscjeljenje, da donose oslobođenje, da sami nađu vremena za molitvu i da vide kolike su ljudske potrebe i da na njih traže odgovor. Hvala vam na pozornosti. Vidimo se drugi put.